U vezi s Millikanovim pokusom, da se prisjetimo kad koristimo Stokesov zakon sile otpora u fluidu, onda tu silu trenja, dakle otpora u fluidu, dodajemo sili koja djeluje na tijelo i stavlja ga u gibanje slobodnog pada. Se sjećamo, ovo je rješenje za jednostavno slobodni pad bez ikakvog otpora, dok ako ovdje dodamo član koji je nekakva općenita konstanta C, koji je proporcionalan brzini, derivacija prva je brzina, onda vidimo da ćemo dobiti eksponencijalno trnući član. To znači da će nakon vrlo kratkog vremena brzina postati konstantna, jer ćemo utjecaj ubrzanja na taj način eliminirati i dobit ćemo konstantnu brzinu. I vidite, kad to sada derivirate po t, zanemarite ovaj član, dakle ovaj član je jednak nuli, onda ćete dobiti da je brzina gibanja čestice ulja u Millikanovom eksperimentu konstantna i može se odrediti onda iz onog odnosa jednadžbi koje smo tamo imali. Malo prije smo vidjeli da je sila među istosmjernim strujama koje se gibaju paralelno privlačna. Kako onda objašnjavamo ovaj slučaj? Kad imamo snop elektrona koji se giba u ovom smjeru, koji se privlači sa strujom koja je nominalno orijentirana u suprotnom smjeru. Odgovor je taj da je ovo tehnički smjer struje i da elektroni u ovom vodiču putuju u smjeru koji je paralelan sa smjerom elektrona u slobodnom snopu. Sada vidimo što možemo učiniti sa izrazom za silu kojeg smo dobili. Sila postoji među vodičima i to na takav način da mi možemo odrediti djelovanje jednog od vodiča na bilo koji drugi vodič na vrlo sličan način kao što smo imali u slučaju elektrostatskog privlačenja i odbijanja, gdje smo promatrali djelovanje jednog naboja na drugi naboj i onda smo uveli polje kao omjer sile i naboja, dakle kao potencijalnu silu, da tako kažemo, u koju kad unesemo odabrani naboj, možemo mjeriti privlačenje, odnosno odbijanje. Na sličan način možemo tretirati i međudjelovanje dva vodiča. Naime, tamo smo imali Coulombov zakon i međusobno djelovanje između dva naboja. I onda smo rekli da možemo polje definirati prvog naboja tako što ćemo cijelu ovu jednadžbu podijeliti sa Q2 i polje je tada bilo K Q1 kroz R kvadrat R0, odnosno F kroz Q2. Ovdje imamo isto izraz koji ovisi o dvije struje i možemo na sličan način definirati magnetsko polje i magnetsku indukciju kao omjer između sile i jedne od struja. Ako smo ovdje odabrali struju 2 da bude izvor polja B, onda će B biti dan sa omjerom između F i I1. Ako smo napravili suprotno, onda će biti F kroz I2 naša magnetska indukcija, odnosno naše magnetsko polje. To je dakle prikazano i ovdje. Mi možemo promatrati direktno silu između I1 i 2, a možemo smatrati da sila I1 generira polje B1 koje onda djeluje na struju I2 koja je uronjena u to polje. A isto tako možemo smatrati da I2 generira polje koje ovdje je značeno sa B2 koje djeluje na struju I1. I da bismo još uzeli smjer djelovanja u obzir, mi ćemo to označiti vektorski, jer kao što vidite, smjer struje je okomit na smjer polja ovdje i sila koja je u smjeru spojnice ova dva vodiča je okomita i na I2 i na B1, dakle prikazujemo je vektorskim produktom i to nam daje definiciju orijentacije magnetskog polja po pravilu desne ruke. Sasvim općenito onda međudjelovanje naboja u vodičima možemo prikazati na ovaj način i tada vidimo da se općenito magnetska polja i sile mogu vektorski prikazati kao što je ovdje naznačeno. Iz toga direktno slijedi takozvani Biot-Sabaov zakon koji nam daje konkretan izraz za iznos polja na nekoj udaljenosti R od promatranog strujnog elementa u infinitezimalnom obliku, odnosno ukupno polje u promatranoj točki u prostoru u integralnom obliku. Sad tu vidite još jednu stvar, ako iskoristite ovu matematičku relaciju, onda možete vidjeti da je divergencija od B, dakle nabla in B, nula. I ako se sjetimo
jednadžbe kontinuiteta, onda to znači da magnetsko polje nema ni izvora ni ponora, to jest da promatramo inkompresibilni fluid koji ima jednadžbu da je nabla in v jednako nuli. Sličnu stvar imamo i ovdje, jer je magnetski tok definiran kao B in ds za bilo koju odabranu površinu S kroz koju prolaze silnice. I kad to kompariramo sa Gaussovim zakonom i tokom za električna polja koje izviru ili poniru u nabojima, onda se sjećamo da je to bilo jednako integralu od E in ds, što je bilo dalje jednako naboju Q kroz epsilon nula. Dakle, ako je ova površina zatvarala neki naboj koji je po iznosu bio Q, onda je očito električni tok bio nejednak nuli. Ukoliko mi nismo imali naboja ovdje, onda smo imali tok nula. I sad ako mi koristimo Gaussov teorem i napišemo ovaj izraz kao volumni integral od nabla in d dv, onda vidimo da nakon što napišemo naboj kao integral po gustoći naboja po kroz rho e dv, da taj cjelokupni izraz možemo napisati u ovom obliku koji nam je bio prva Maxwellova jednadžba. U slučaju magnetskog toka, međutim, mi nećemo imati magnetskih monopola. Silnice će uvijek biti zatvorene same u sebi. I to onda znači da će ekvivalentan izraz za divergenciju od B, ovo se još može napisati kao divergencija od E, biti jednak nuli. To će biti osnovna jednadžba koja je dobivena i ovdje gore. I to ćemo zvati onda drugom Maxwellovom jednadžbom. Dakle, ovdje ćemo uvijek imati nulu, jer vidjet ćemo poslije kada konkretiziramo pojam magnetskog polja u materijalima, ako površinom zatvorimo jedan pol magneta, kojeg ćemo vidjeti ubrzo što je, onda smo nužno morali zatvoriti i drugi pol magneta jer su oni nerazdvojni. Ne možemo ih razdvojiti jedan od drugoga. Vi nikada ne možete odrezati magnet tako da odvojite sjeverni pol od južnog. Ja ću sad ići malo u budućnost, preskočit ću jedan dio da vam to pokažem. Naime, pokazat ćemo da su ova magnetska polja koja smo definirali jednaka magnetskim poljima trajnih magneta. I sad vidite, oni se privlače ili odbijaju, ovisno o tome da li kombiniram sjeverne i južne ili sjeverne i sjeverne, južne i južne. Dakle, odbijanje. Kad presjećemo, da li će se i ovi odbijati? Neće. I dalje ćemo imati istu stvar. S jedne strane će biti sjeverni pol, s druge južni. Prema tome, kako god da formiramo ovu našu površinu, nikada ne možemo dobiti samo sjeverni ili samo južni pol. Možemo samo dobiti da nema uopće polova unutra, ali ne da bude samo jedan i prema tome ovo će uvijek biti jednako nuli i divergencija će biti uvijek jednaka nuli. Sad, da bismo dobili paralelu između magnetskog polja koje smo definirali preko struja i međudjelovanja naboja u gibanju i magnetskog polja u materijalu koji je nama poznat pod imenom magneti, mi ćemo pogledati i električna i magnetska polja u materijalima. Dakle, ovdje postoji neki naboj i otklon, kojeg vidite. I sada, da li će se on promijeniti ako ja unesem dielektrikum između ove dvije ploče naboja? Da, on će se smanjiti. Što se tu zapravo događa?
Dakle, ova ploča očito nije vodljiva, ali se naboji u njoj orijentiraju i to tako da se suprotstavljaju djelovanju polja izvana orijentacijom dipola koji svaki takav materijal sadrži. Dakle, pogledajmo jednu okolinu u kojoj imamo polarizirane dipole. To, na primjer, možemo dobro razumjeti na primjeru vode. Dakle, ovo gore je jednostavno molekula kisika, ali dolje je molekula vode. I vi sada vidite da centar naboja pozitivnog i negativnog se ne poklapa i da ćemo imati kao rezultat toga električni dipol koji će se orijentirati u vanjskom električnom polju na način prikazan na slajdu. Što je sa molekulama koje nisu polarizirane, kao na primjer kisik ovdje, same po sebi? One se također polariziraju u vanjskom polju i prema tome svi takvi materijali se ponašaju na sličan način, smanjujući ukupno polje i po tome su slični djelovanju metalne ploče koje možemo staviti između ploča kondenzatora, tako što će izrezati jedan dio polja. Metalna ploča će a priori izrezati onaj dio polja koji se nalazi unutar nje, jer je polje u njoj nula, a u ovom slučaju imat ćemo određeni iznos polja ovako polariziranih naboja. Dakle, dipolni moment definiramo kao umnožak naboja i udaljenosti među njima. To, na primjer, možemo vidjeti na ove dvije slike. Pod djelovanjem vanjskog polja će se dipoli zakretati, tako da se svi međusobno orijentiraju u istom smjeru. I mi ćemo prema tome očito imati da je orijentacija dipola paralelna sa vektorom polja vanjskim, tako da ima smisla definirati polarizaciju dielektrikuma, znači sumu svih dipola, to jest dipolnih momenata, i to možemo napisati onda na ovakav način za naš kondenzator, gdje je izrezano polje djelomično između ploča kondenzatora. Dakle, mi vidimo, smanjili smo polje za određeni iznos koji odgovara unutrašnjem polju orijentiranih dipola, no budući da sumu utjecaja takvih dipolnih momenata možemo prikazati uz pomoć polarizacije dielektrikuma, onda povratno možemo ovakvu površinsku gustoću naboja napisati uz pomoć takve ukupne polarizacije, ali budući da je ona proporcionalna vanjskom polju E do na neku konstantu, to možemo napisati na ovakav način. Dakle, imamo polje s lijeve i s desne strane. Kad ga odredimo, dobit ćemo ovakav konačni izraz za polje gdje vidimo da se jednadžba za polje s obzirom na beskonačnu ploču mijenja za iznos 1 plus hi, to jest za električnu susceptibilnost. Drugim riječima, kad promatramo općenito volumnu gustoću umjesto površinske ovdje, onda vidimo da možemo ovakvo rezoniranje iskoristiti da napišemo svako vanjsko polje kao umnožak između epsilon i 1 plus hi, odnosno kao umnožak između relativne dielektrične konstante i konstante vakuuma, i to ćemo zvati dielektričnim pomakom, kojeg možemo onda koristiti umjesto električnog polja da napišemo bilo koju jednadžbu, na primjer ovu ovdje koju smo imali, prvu Maxwellovu jednadžbu, tako što ćemo umjesto dielektrične konstante vakuuma koristiti ukupnu dielektričnu konstantu, i to znači da se ništa u jednadžbama neće promijeniti osim iznosa od epsilon, koji će za vakuum biti epsilon nula, a za bilo koji drugi materijal će ovisiti o materijalu. Sličnu stvar imamo sa strujama u materijalu. Dakle, bilo kakav materijal mi možemo promatrati kao sumu atoma u kojima u kvazi klasičnom opisu elektroni rotiraju oko jezgre i prema tome tvore prstenastu struju čije je magnetsko polje okomito na prsten. Dakle, vi vidite tu analogiju, kad to izračunate, dobit ćete B koji je I kroz R, koji ulazi u ravninu, zato jer kad promatramo po pravilu desne ruke, onda će polje biti uvijek prema centru i ulazit će u ravninu. Dakle, imat ćemo vektor koji će ulaziti u ploču. Ovdje imamo suprotno. Dakle, u ovom slučaju struja ide u smjeru suprotno od kazaljke na satu i magnetsko polje izlazi prema gore.
onda ima smisla definirati magnetski moment za razliku od dipolnog momenta za naboje koji će biti umnožak struje, jer kod dipolnog momenta su bili relevantni naboj. Ovdje nemamo monopole, ali imamo struju. Dakle, kad smo imali dva naboja, Q1 i Q2 i L među njima, onda je imalo smisla, ili ako su bili jednaki po iznosu, onda je imalo smisla definirati dipolni moment kao umnožak između Q i L. Na taj način smo dobili i smjer i, dakle, ovdje je naboj recimo negativan, onaj drugi je pozitivan i kroz ovakvu orijentaciju L-a i naboja mi ćemo dobiti smjer za dipolni moment koji će dobro definirati rezultirajuće unutrašnje polje kao polje paralelno vanjskom nametnutom polju. Dakle, vidite, dipoli se orijentiraju u smjeru vanjskog polja i to znači da će po ovakvoj definiciji L biti također orijentiran u smjeru vanjskog polja. U ovom slučaju mi imamo analogon za magnetsko polje, tj. Magnetsko polje će biti orijentirano okomito na prsten kojim prolazi struja koja ga stvara i to je ovdje uzeto u obzir tako što smo magnetski moment definirali kao umnožak struje, to je ovdje pandan naboju, i smjera površinskog elementa S, što je ovdje pandan međusobnoj udaljenosti naboja L. I kao što smo definirali polarizaciju kod dielektrikuma, tako možemo definirati i magnetizaciju na slični način kao sumu magnetskih momenata i na sličan način kao i tamo omogućiti da redefiniramo ukupno magnetsko polje u prisustvu nekog materijala kao zbroj magnetizacije i ishodišnog magnetskog polja. Budući da je po sličnom rezoniranju kao i u slučaju dielektrikuma magnetizacija orijentirana u smjeru ili suprotno od smjera vanjskog polja, mi možemo, koristeći tu proporcionalnost koja je iskazana ovdje, opet dobiti izraz za magnetsku indukciju, odnosno za magnetsko polje, koji će uključivati doprinose materijala. Razlika između materijala kod kojih promatramo utjecaj generiranog unutrašnjeg magnetskog polja i dielektrikuma je u tome što magnetska susceptibilnost može biti daleko veća nego što je to slučaj kod dielektrikuma i može nekoliko puta pojačati vanjsko magnetsko polje. Zapravo mi dijelimo materijale na tri različita materijala. To su feromagnetici, gdje je magnetska susceptibilnost puno veća od nule i prema tome magnetsko polje vanjsko se više struko pojačava u takvim materijalima, a možemo imati i još dvije vrste materijala u kojoj paramagnetici imaju relativno malu magnetsku susceptibilnost, a diamagnetici se ponašaju slično dielektrikumima, to jest formiraju suprotno magnetsko unutrašnje polje. To znači, kad mi promatramo neki materijal, onda vidimo da možemo generirati unutrašnje polje do određene granice. Ovo je unutrašnje, ovo je vanjsko, ovdje naneseno. I kad sad smanjujemo to vanjsko polje, mi ne dobivamo neutralno tijelo od kojeg smo pošli, već tijelo ostaje djelomično trajno magnetično i sad to možemo promatrati na sljedeći način. Prvo, zašto je to tako? Zato jer originalno postoje grupacije struja, dakle magnetskih momenata u materijalu, takozvane Bajsove domene, koje će se orijentirati u nekom vanjskom polju, ali kada vanjsko polje nestane, one i dalje neće biti potpuno nasumične, nego će zadržati neku djelomičnu orijentaciju. Takozvane Bajsove domene. I ta djelomična orijentacija se može demonstrirati na sljedeći način. Mi pretpostavljamo da, s obzirom na ovu ilustraciju, da će na feromagnetike djelovati vanjsko polje. Ako sa običnom željeznom iglom probamo privući čestice željeza, to nam neće uspjeti. Ako međutim formiramo polje u ovakvoj zavojnici, jer to je samo više prstenova, mi smo već vidjeli kako izgleda polje u jednom zavoju, onda uz pomoć možemo prikazati silnice
koje odgovaraju silnicama i oko trajnog magneta, koje bitno lakše prikazati. I mi sad ovdje vidimo značenje one naše jednadžbe, jer ako prikažemo prvi slučaj, da vidimo da silnice prolaze kroz zavojnicu i zatvaraju se izvana, vraćaju natrag. Ako promatramo magnet, onda se događa zapravo to isto, samo što su silnice unutar magneta. Ako magnet presjećemo, ništa se zapravo ne mijenja. Opet nam ostaju dva pola, sjeverni i južni. Sad nam ostaje vidjeti kako možemo generirati magnete uspostavom vanjskog polja. Kao što vidimo, igle će se s jedne strane privlačiti, odnosno odbijati. Isto tako na drugoj strani. Što znači da smo postigli zadržavanje magnetizacije u materijalu i za anuliranje unutrašnjeg polja mi trebamo imati i negativne suprotne vrijednosti za naše magnetsko polje. To znači da ne možemo koristiti istosmjernu struju koju se ja koristio da bi formirao ove magnete. Dakle, vidite, one sad privlače piljevinu. No, ako ja primijenim ne istosmjernu, nego izmjeničnu struju, struju koja mijenja smjer polja oko nje, onda vidite da smo demagnetizirali ove naše igle. I to reprezentira nasumičnu aplikaciju polja suprotnih smjerova i randomiziranje orijentacija unutrašnjih magneta. No, time smo istovremeno objasnili što je to prirodni magnet i na koji način ga možemo dobiti i iskoristiti u jedan vrlo efektan prikaz međudjelovanja struja. Mi imamo ovdje jedan drugi zakon. Amperov zakon. Koji nam određuje koliko je polje izvan vodiča. Sad mi smo vidjeli to polje, onda djeluje na druge naboje u gibanju. Ako ovdje postoji naboj u gibanju i struja, ona će formirati po pravilu desne ruke polje. To polje onda može djelovati na ferromagnetike, kao na primjer ovdje, gdje formira prstene željezne piljevine oko sebe. Kao što vidite, to je vertikalni vodič koji prolazi kroz staklenu ploču. A također može djelovati na druge naboje, ali ako mi polje dobivamo iz fiksnog magneta, onda ono mora imati sasvim jednaki povratni efekt na elektrone. To ćemo prikazati ovim pokusom. Ako ja sad prinesem magnet snopu, on će se otkloniti dolje ili gore, ovisno o tome da li mu približim sjeverni ili južni pol. Za sjeverni pol će se otkloniti prema gore, za južni prema dolje. I to nam omogućuje prvu direktnu aplikaciju koja je već zastarjela. Ovo je princip rada katodne cijevi, dakle starinskih televizora i monitora. No, poanta je u tome da postoji otklon zahvaljujući bilo magnetskom, bilo električnom polju. A ovdje je primjer magnetske leće koju možemo koristiti, na primjer, u elektronskom mikroskopu. Dakle, koja se koristi u elektronskom mikroskopu. Pitanja? Može.